Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zlatnu klasiju. U minutama koje slijede pogledajte kako je protekla ovogodišnja ledena berba Traminca vinarije Mihalj. Zatim pogledajte kako se s posljedicama pandemije koronavirusa nakon godinu dana nose povrtlari u Požegi i okolici. U trećem prilogu donosimo priču o uzgoju janjadi, kako je stanje na tržištu i na što treba obratiti pažnju prilikom janjenja. U zadnjoj priči podsjetite se kako pčelare zimi počinju pripreme za novu sezonu. Predikatna vina, osobito ona ledenih berbi, posebna su vinska priča koje malo tko može odoljeti. Jedan od hrabrih vinara koji se osudio ostaviti do sada grožđe je Branko Mihalj. Pa pogledajte u nastavku kako je prošla ledena berba u njegovim vinogradima. Klima se očigledno i brzo mijenja, što ne ide na ruku vinarima koji žele imati ledene berbe, po mnogima vrhunac proizvodnje vina. Zbog blažih i nepredvidivih zima, mnogi odustaju od izrade takvog predikatnog vina. Da bi sve bilo po pravilu, prije svega, temperatura zraka u zoni grožđa trebala bi biti minus 7 stupnjeva Celzijevih, a idealno bi bilo da se takav minus zadrži 3 dana za redom. No osim temperature, važna je i razina šećera. Mošte ledenog vina sadrži najmanje 127 eksela. Kakve je uvjete imao jedan od hrabrih kutjevačkih vinara koji su ipak ostavili grožđe i za ovogodišnju ledenu berbu, objasnio nam je sam Branko Mihalj. Danas su se stekli uvjeti, odnosno na granici smo tih uvjeta da bude jedan dan u vinogradu minus 7. Ali jedan od važnijih po meni uvjeta je onaj koliko ima eksla u moštu, odnosno koliko ima šećera u moštu koju smo danas obrali. A pošto imamo 160 eksla, to znači da smo već na granici prosušene, berbe prosušenih bobica. Znači ono što smo tražili ove godine od ovog malog vinograda Traminca, ovih 270 trsova, dobri smo. Mihalju je ovo 16. berba u ovoj vinarskoj godini. Posebno se posvetio berbi graševine, inzistirajući na biranju grozdova. Kako je Kutjevo najpogodniji hrvatski kraj za uzgoj graševine, Mihalj ističe sljedeće. Često govore ovi koji ne poznaju priču, kutjevačku, kaže to je bila, ne znam, kišna, teška. U Kutjevu nema loše godine za graševinu. Ima samo drugačije. Znači i kišne godine, onaj koji zna, uzme si, Bog da ono što treba, a ti si moraš pratiti to pa uzeti ono što je najbolje. Znači suradnja prirode, Božje volje i čovjeka na najboljem mjestu na svijetu za proizvodnju graševine. Ledena berba koju je imao ove godine s visokim udjelom eksela na pragu je izborne berbe prosušenih bobica. Nakon berbe slijedi i pažljiva obrada grožđa kako bi se u vinu zadržala sva ona kvaliteta koju mu je priroda u procesu hlađenja i sušenja bobica ostavila. Inače, Traminac se zbog te njegove mirisnih nota koje su bitne, on se drži dan, dva na bobi. To ćemo napraviti i onda idemo na prešanje. Ja. Tako da on je bitna je ta njegova mirisna komponenta i kad se to završi, da ja obično kažem ovim koji dođu na degustacije da probaju kapi za oči, jer su male količine, fini mirisi. Rijetko su lijepi mirisi kao što su mirisi ledene berbe, odnosno tih kasnih ledenih izbornih prosušenih bobica kod Traminca, posebno za graševinu. Nagodno ćemo vjerojatno ovaj jedan dio ostaviti za graševinu, jer tako svake godine. Traminac svake godine, a graševinu ponekad. Osim što se bobice Traminca duže ostave na grozdu, preša nakon ledene berbe također potraje 3 do 4 dana, a i sama fermentacija ledenih berbi potraje i do godinu dana. Boja vina ledenih berbi, ovisno i o vrsti od koje se radi, proteže se od slamnato žute dok je mlado, preko zlatne do jantarne do koje dođe starenjem. Karakterizira ga velika gustoća i jaka sirupnost, a arome su u spektru tropskog voća, ističu sommelijeri. Mihalj je otkrio jednu od posebnosti svoje prerade vina. Most će biti iscijeđen za jedno 3 dana, a poslije toga on ide na samostalno vrijenje, nema nikakvih dodataka kod njega. Malo ga u početku zaštitimo sumporom i on će možda negdje za mjesec dana biti vino koje se po mom običaju ne pretače, jer isto koji grašinu držim na talogu. Znači kao što dijete mora biti na prsima, ako je sve zdravo kod majke, tako i što se tiče Traminca. I graševina bude kod mene i taj progreli moš koji postane vino,
ne skida se s taloga do stavljanja u boce. Objasnio je i zašto tako radi. Taj talog je u stvari hrana za vino. Zato je kod nas posebno za Grašinu poznato, pa novinari piše o misteriji dugovječnosti iz Mihaljevog podruma, jer on može dugo trajati. Naprimjer, naša 2008. koja je bila šampion 15 zemalja na Zagrebačkom velesajmu od suhi bijeli vina, ona je danas možda najbolje vino, najbolje suho vino u tih 15 zemalja. Još uvijek je ona dobra. A prije se, kad se brzo pretače odmah nakon fermentacije, onda je problem jer oni ne mogu trajati maksimalno 2 godine, takva vina. Prinosi već prorijeđenih ledenih berbi su 10 i više puta manji od prinosa normalnih berbi. I to je samo jedan od razloga cijene ovih vina. Zahtjevna i duga prerada kako bi se dobio pravi brend vinarije i sam nektar vina, kako ga zovu i sami vinari, ali i istinski ljubitelji kvalitetnog vina, kao i velika tržišna potražnja, dovode do visokih cijena ovih vina. Trenutno prosječna cijena na hrvatskom tržištu je 400 kuna, no ona najkvalitetnija već nekoliko godina drže cijenu i preko 100 eura po butelji. Upravo Mihalj naglašava kako bismo se u svijetu trebali istaknuti samom kvalitetom. Smatra da bi čak i ovu pandemiju korone mogli iskoristiti u prednost vinara, osobito kada se radi o probijanju na europsko i svjetsko tržište. Korona je napravila sigurno velikog zla u vinarstvu, ali to može biti opomena. Ja sam rekao sadašnjem ministru financija već drugi puta kad je bio u predizbornoj kampanji da nam može pomoći sada, posebno sad. Europska unija ima neke svoje zakone po kojom mi moramo dozvoliti uvoz grožđa i vina. Međutim, pošto se sad sve zemlje zatvaraju, sad se i ti zatvori i nemoj dozvoliti da uđe, a posebno što nam ulazi krš od vina sa deklaracijama čak i Graševine, iz Makedonije, sa Kosova i drugih vina, a ovako, kad već imamo malo tržište, kad smo već strašno opterećeni, moram priznati, država je nešto napravila, nadam se da će još nešto, da se mi nekim drugim kanalima, osim restorana i hotela, probijemo na europsko i svjetsko tržište, a ovo ljudi piju i dalje, možda čak više nego za vrijeme korone, ali piju kod kuće ili u društvu. Jedno od rješenja Mihalj vidi i u pojačavanju ruralnog turizma i okupljanju više OPG-ova s jednog područja kako bi se turisti zadržavali i nekoliko dana. Vinariji Mihalj korona je donijela i povećanu prodaju na kućnom pragu, kao i prodaju vina za poklon pakete tvrtkama. Za kraj istaknuo je što bi još najviše moglo pomoći vinarima za bolje poslovanje. Jako je važno da naše tržište, inače tržište u svijetu, da ga što više obrazujemo u toj kulturi pijenja vina. I uistinu, u vinima poput onih iz ledenih berbi uživat će samo oni koji znaju nešto više o vinima, jer ovako kvalitetno desertno vino ne pije se niti svaki dan, niti uz bilo koje jelo ili desert. Preporuka je kombinirati ga uz deserte izrađene s posebnom pažnjom, kako bi se istaknuli svi mirisi i okusi ovakvog predikatnog vina. Gotovo je godinu dana prošlo od prvih zatvaranja zbog pandemije koronavirusa. Među poljoprivrednicima su u posebnim problemima OPG-ovci koji nisu u sustavu PDV-a. Pogledajte u nastavku kako funkcioniraju povrtlari u Požegi i okolici. Pad u gospodarstvu uzrokovan pandemijom COVID-19 virusa itekako se već osjeti u Hrvatskoj, kako u jednom od najpogođenijih sektora u ugostiteljstvu, tako i u poljoprivredi. Tek rijetki su uspjeli zadržati prodaju na razini od ranije, a mnogi su obrti i gospodarstva zatvoreni. Tek nekolicina povrtlara je u sustavu PDV-a, pa iz tog razloga nije ih mnogo imalo pravo na sredstvo mjere 21. Razgovarali smo s mladim poljoprivrednicima s OPG-a Zubović iz Kenderovaca, kako je korona utjecala na njihovo tržište i na prodaju u 2020. ali i na početku 2021. godine. Ova godina nam nije baš bilo toliko dobra kao godine prije. Korona nas je jako unazadila, prodaja je stala, tržnice žive od starih ljudi, od baka i didova, a oni sad ne idu nikuda. I djeca što kupuju, normalno kupuju u centrima gdje idu bliže im je i brže im je. Tako da je jako je prodaja pala. Ne možemo
90% zimskih proizvoda još uvijek stoje u poljima. Osim na tržnicama, mnogi povrtlari prodaju svoju svježu robu restoranima, hotelima, školama i studentskim i učeničkim domovima, koji sada ne rade ili rade u smanjenom obimu. Restorani kako su zatvoreni, vozili smo svima kupuse krumpire, ali kako su zatvoreni, ni to ni posla, ni mi. Zubovići posljedice korone osjećaju i više, iz razloga što su se željeli odvojiti i proširiti posao. Mi smo radili prije sa suprugovim roditeljima, zajedno OPG. Ove godine smo se odvojili, posadili smo jedno 10% više nego što smo s njima radili. Financijske posljedice itekako će se osjetiti. Skladišta su puna, a roba stoji. Pa dosta, jer od ovog zimskog si živio. Znači što zaradiš, imaš dovoljno za svoje potrebe, za režije i sve. Ali ovako kako prodaja ništa ne ide, jako slabo. Sve zajedno imamo oko 70 tona krumpira. Kupusa smo pobrali, imamo nabranog zimskog što ga skladištimo, jedno 10 tona. U polju je sigurno ostalo još toliko. Kelj je sav u polju pod snijegom. Tako da sve stoji. Osim problema sa skladištenjem robe, dolazi i do problema s pripremom novog nasada. Teško je i procijeniti koliko se sada treba posaditi. A tu brojnima dolaze i troškovi grijanja i navodnjavanja. Jedino nam je plus što je to sve zimska kultura i to što to sve može dugo stajati, ali je problem što će se uskoro zemlja se mora pripremati za nagodinu, to je za ovu godinu što trebamo saditi već. E, plastenici sad navodnjava se, mora se to sve zalijevati, ali što se tiče ulaganja više ne, sad su posađeni i nakon toga onda dolaze rajčica, paprika i krastavci poslije ovoga u plastenik. Ono što se ne proda, poklanja se ili pretvara u kompost. Samo kod Zubovića u skladištu čeka 10 tona kupusa i 70 tona krumpira. A ako ne uspije bar dio prodati, štete će biti ogromne. Malim poljoprivrednicima se nikad ne pomaže. Sve idu za velike, moraš imati više zemlje, više svega. Ali i male treba neko potaknuti da stvore da imaju to veće. Sve se daje onima koji već sve imaju. Da nek se da nešto i malima, da se može pokrenuti dalje, veću proizvodnju, da se možemo širiti dalje. Ne mora biti samo ovdje, može se voziti more, nebitno, ali nek se i malima, mladima daju neki poticaj da nastave to dalje. No nisu samo mladi poljoprivrednici u problemu, niti konkurencija na požeškoj tržnici ne nalazi rješenje za svoje probleme. Nisam nikakvu pomoć dobila, nisam ni tražila, a godina je bila jako loša. Prodaja, proizveli smo što smo proizveli i sveg je ostalo, nije se prodalo. Evo sad nam je najveći problem krompir, ne znam kak će biti, sjemenski smo platili puno, a sad kak će, hoćemo ga prodati, nećemo. Veliki je problem, kak će ispast do kraju, vidit ćemo do 5. mjeseca. Vidite koliko nas ima na pijacu, pol piva se nema, prazan pijac, ma više od pola, prepolovo se. Prepolovo se da nema uopće naroda, niko ne dolazi. Malo umirovljenici, ako dođe mlado, vodi se u centre i eto. Pa to bož oči jeste domaće. Jako slaba prodaja, od kako su se kafići zatvorili, pogotovo ljudi ne hodaju i boje se, od korone se boje, strašno se boje ljudi. Dođu ono jednom tjedno, kupe što im treba i to je to. Ostale dane tu i tam. Pa utjecalo je, normalno da je utjecalo, sve se smanjilo i sve gledamo da u buduće koliko ćemo uopće ulagati u to. Ili se isplati ili se ne isplati, više koliko se to više isplate. Jesi povlačili možda nekakve mjere? Ne, nismo u sustavu PDV-a, naš je OPG bez sustava PDV-a, tako da radimo za sebe i to je to. Nemam pravo nikako ni traži, ni tko nudi, ništa, niti šta za nas osigurano. Ako se prisjetimo, problem s tržnicama postojao je i prije korone, no održavali su ih vjerni kupci i trend zdrave prehrane. Hrvatski potrošači prate trend svjetskih potrošača sa željom da im gotovo sve povrće bude dostupno i van sezone. Iz tog razloga imamo i visok uvoz, a vlastita proizvodnja ispunjava tek 65% potreba tržišta. I dok je prije 11 mjeseci bila pomama za dostavom na kućni prag, situacija se sa zatvorenim tržnicama bar na kratko popravila. S vremenom se počeo sve više osjetiti problem sniženih cijena u trgovačkim centrima i ostanak starije populacije doma. Ukoliko se uskoro ne napravi nekakav zaokret i bolja strategija u tom sektoru poljoprivrede, mnoga će mala gospodarstva pokleknuti pred većom konkurencijom, a to znači da će i mnogi u ruralnim krajevima ostati bez i ovako već malih prihoda. Vrijeme je janjenja ovaca. U nastavku pogledajte kako se o svojim ovcama za uzgoj janjadi brine uzgajivač Milorad Ćosić iz okolice Požege i na što se posebno treba obratiti pažnja prilikom janjenja.
Kada se proizvođače pita, žale se na dužu stagnaciju cijena janjetine na tržištu, no i dalje se bilježi pozitivan trend i razvoj u ovčarstvu. U zborniku Ministarstva poljoprivrede iz studenog 2020. godine, gdje se može pronaći i 22. savjetovanje uzgajivača ovaca i koza u Republici Hrvatskoj, stoji i kako se u našoj zemlji uzgaja oko 650.000 ovaca. Jedan od registriranih uzgajivača je i Milorad Ćosić, koji u blizini Požege uzgaja manje stado od oko 160 ovaca i njihove janjadi. Imao sam prije 250 komada ovaca, pa sam smanjio na 150, pošto je cijena uvijek ista, 20 kuna kilogram žive vage, janjetina. To zbilja zaista, one se same zajedu, velike troškovi u moram i tretirat 4 puta godišnje i šiša, to toliko držim sam da održavaju tu zemlju, pašnjake i to. Uzgoj ovaca u Hrvatskoj bazira se na proizvodnji mesa, no raste i proizvodnja mlijeka te prerada u visoko kvalitetne proizvode. Prema spomenutom zborniku, cijene janjećih trupova u EU porasle su u proteklih godinu dana za 12,9% za tešku janjad i 6,6% za laku janjad, dok je u Hrvatskoj, naglašavaju u zborniku, cijena za oko 15% viša u odnosu na europske cijene. I dok uzgajivači u kontinentalnoj Hrvatskoj budu sretni što s cijenom od 20 kuna po kilogramu žive vage i janjadi mogu pokriti troškove proizvodnje, ni na obali ne postižu ništa bolje cijene. Oglasi se uglavnom kreću do 25 kuna za kilogram žive vage, no cijena očišćenog mesa varira između 40 i 70 kuna, a statistički podaci pokazuju kako je prosječna potrošnja janjećeg mesa u Hrvatskoj 2,17 kg po glavi stanovnika. Uzevši u obzir količinu proizvodnje, Hrvatska ima samodostatnost janjećeg mesa od 73%, dakle prostora za rast i dalje ima. A da bi se dobila bolja cijena, treba i ulagati i brinuti se o ovcama. Ćosić je podijelio kako se brine o svojim ovcama, osobito u vrijeme janjenja. Pa pripremam ovce, prije svega mjesec dana sam ih doterao kući sa ranča i onda im imam silažu, žitarice i da ih dobro pripremim sa hranom tom, da se dobro janje, da budu u kondiciji. Nakon janjenja još im povećava koncentrat u hrani i kalci. Silažu radi sam, a poput mnogih stočara muči ga nedostatak zemlje. No zakupom od Hrvatskih šuma i državne zemlje zasad uspjeva pokriti sve potrebe. A janjci kad prestanu sisati, onda im dajemo, dajemo im zob, isto žitarce i dajemo im koncentrat. Ćosić ističe kako ovce nisu zahtjevne za uzgoj, nisu preosjetljive, no važno ih je zaštititi od velike hladnoće. Preporuka struke je da se majka i mladunče nakon okuta izmjeste u manji ograđeni prostor, kako bi se smanjila i mogućnost zaraze nekom možebitnom zaraznom bolesti. Najveći broj pobačaja zarazne osnove prenosi se upravo iscjetkom nakon poroda sa zaražene životinje na ostatak stada. One se ojanje budu sve u hrpi, onda se kad se ojanje dođemo i samo uzmemo ovcu janje i onda je odvajamo posebno gdje je toplo, u štalu i tak svinjce gdje imamo toplo. Janje koje je u prvih pola sata posisalo kolostrum, koje je suho i smješteno u bok s majkom, u pravilu ne bi trebalo nekakvu dodatnu skrb, pa niti dodatno zagrijavanje uz uvjet da je na suhoj stelji i da majka ima dovoljno kolostruma. Kolostrum je janjićima važan za primanje antitijela koje ih štite od infekcije u prvim tjednima života, navodi se u zborniku. Važno je da je u prvih 12 sati janje posisalo 10% svoje tjelesne težine kako bi zadovoljilo svoje potrebe, no treba i dalje nastaviti ga hraniti kolostrumom. Posebno oprezan treba biti i kada se janjićima daje kolostrum druge ovce ili zamrznuti kolostrum. Važno je održavati i čistoću ovcama, a kod pojave bilo kakvih znakova bolesti, odmah izolirati bolesnu jedinku i pozvati veterinara. No Ćosić, unatoč tome što njemu i nije baš pretjerano isplativo, i dalje smatra da ovčarstvo može biti unosno, ako se uzgajivači uistinu potrude. Ja mislim da se od toga može živjeti. Mladi ljudi mogu sam koji hoće da rade od ovčarstva, se može živjeti, a posebno još koji muzu i to. Sam je to veliki posao. Ali ko to želi, nema nikakvih problema stiče ovaca, može se dobro živjeti.
Za kraj vam donosimo priču o okvirima za košnice, koje pčelari rade u ovo vrijeme kako bi se pripremili za iduću sezonu. Saznajte od kojeg su drveta najbolji i kako ih pravilno učvrstiti kako bi potrajali. Posla oko košnica osim kratke kontrole nema, ali tu su stolarski radovi koje pčelari mogu obaviti u miru svog doma. Jedan od radova je utapanje satne osnove, tako se zove. Znači, ovo je satna osnova. Utapanje u ovaj okvir. Dakle, to je okvir u koji pčele unose med i onda se taj okvir stavlja u vrcaljku i taj med se uz pomoć centrifugalne sile vadi iz okvira. Kako sav med i vosak koje su pčele vrijedno izgradile ne bi izletio van satne osnove, potrebno ju je propisno učvrstiti. Odnosno, usaditi u okvir. Ovdje se provlači žica koja se utopi s pomoć struje i to postaje čvrsto. Na toj satnoj osnovi pčelice izgrade te svoje stanice u koje deponiraju med i cvjetni prah. Znači, to je ono što pčelar mora učiniti svake godine, bar jednu trećinu svih rama koje ima treba bi zamijeniti. Znači, onaj stari vosak koji je tu bio se pretopi, stavljaju se žice, ugrađuje se satna osnova i ponovo u proljeće im se dodaje u košnicu da bi one izgradile i napunile medom. Prema riječima našeg sugovornika, ovaj postupak je jednostavan, a kreće s bušanjem rupa na stranicama okvira. Ovako, rupe. Stavlja se ova nitnica. Tako se svake strane po 4 komada. Dakle, kroz te rupe se provlači žica naizmjenično. Nategne se sve skupa. Naizmjenično se uvuče ova satna osnova između tih žica, kako sam već rekao, i utopi se unutra i to postaje čvrsto. I spremno za proljeće dodat pčelama koje to prihvate i izgrade za sezonu. Evo ovako, kad smo ramu pripremili, odnosno uvukli u žicu naizmjenično, sada stavljamo satnu osnovu, to je ovo. Stavljamo je naizmjenično između tih žica. Do ovog utvora, jer to drži gornju stranu, stavljamo u sredinu između žica. E sad, da bi to bilo čvršće, ta žica se mora utopiti u satnu osnovu, da bi to bilo armirano i da bi bilo čvršće zbog samog vrcanja. To se radi s pomoć strujice koja grije tu žicu. Evo ovako. Evo, ta žica je ušla unutra. To ide brzo. Da, to je s jedne strane, imamo s druge strane sličnu situaciju, isto to. Znači, bez te radnje mi ne bi mogli izvaditi med iz te rame, jer bi se to sve skupa prilikom vrcanja razletilo. To je obični transformator koji smanjuje struju. Uglavnom, ta struja ne trese, ona samo zagrijava i to je to. Dakle, ta satna osnova je čvrsta. I kad pčelice lijepo izgrade tu svoje, one još dodatno i bočno i dole učvrste sa voskom, to postaje čvrsto. Nekad se desi isto da otpukne, ali rijeđe. Ako je vosak pravi, ako je satna osnova prava, bez dodataka onih tvari koji ne bi smjeli biti unutra, onda je to ok, čvrsto. Evo, uglavnom, to je to. To je gotovo sad. To je gotovo spremno za staviti u košnicu i dodat pčelama u proljeće kad ima paše. Kako je Damir ranije spomenuo, pčelar bi morao utopiti novu satnu osnovu u barem trećinu svih okvira svake godine. Zašto baš jedna trećina? Koliko, recimo, vremena treba proći da se ta satna osnova istroši i kako primijetiti kad je istrošena? U toj satnoj osnovi, osim meda, pčele deponiraju, odnosno legu nove pčele. Svaki naraštaj pčela, kad izađe pčela van iz te kukuljice, ona jedan dio te kukuljice ostaje u saču. Znači, nakon nekoliko generacija tih
izlijeganje pčela, to sače postaje tamno i crno. I smanjuje se taj prostor unutra, znači rađale bi se i manje pčele, a i bolesti bi se širile više. Tako da je potrebno nakon nekog vremena, dakle vidi se po saču koliko je tamno i koliko je teško na koncu i po težini se osjeti i to se mora promijeniti i pretopiti i svake godine bar jednu trećinu zamijeniti tako da se taj ciklus kroz 2-3 godine ponovi i uvijek imate sača koje je ok, koje je novo. Recite ovaj vaš alat što ste ovdje, je li to nešto ručno napravljeno ili je to nešto propisano? A ne, to je ovako, to ovo sam kupio, znači standard je, može se i napraviti naravno. Ima i drugih sistema, prije sam radio drugačije, prije čak nisam ni stavljao te metalne. Ali onda šta se dešava? Žica uđe unutra u drvo i onda se to olabavi. A kad se radi sa nitnama, to je puno zgodnije jer se to ne dešava. I žica ostaje za iduću godinu, kad to pretopi, žica ti ostane i bude opet iskoristiva, ne mora se ponovo natezati žica. Tako da je to praktično i ta napravi se jeftina i ne košta ništa, ne košta puno. Za 10 okvira uz čišćenje i pripremu za ovu radnju Damiru je potrebno između sat i pol i 2 sata. Znači ako imam 100 komada, 200, 300, svaki dan pomalo i do proljeća, kad bude trebalo, to će biti gotovo. Recite, ovo većina pčelara to rade sami ili postoji neko ko to radi umjesto njih pa im da gotovo to? Ovu satnu osnovu ja isto mijenjam kod ljudi koji to proizvode, koji to prave. Mali broj njih pčelara ima, zaista mali broj koji to sami radi. Jer to za sebe se praktički ne isplati, jedino ako imaš jako puno košnica. 100, 200, 500, 1000, ne znam. Onda bi ti se isplatilo. A ovako to ljudi rade za tebe, ti nešto nadoplatiš od tvog voska naprave i to je to. Sama pčela da bi izgradila to o čem smo sad pričali, da bi na toj satnoj osnovi izgradila ono što njoj treba, ona može u toku jedne noći, ako je paša dobra, za jednu noć izgraditi 10 ovakvih okvira. Iskusni pčelar zna procijeniti kada je vrijeme za promjenu okvira. Kad pukne, znači kad je već slabo i kad se onda se uzme drugo. Cijena tog nije tako skupa, pogotovo sad kad dobivamo poticaj, kad to možemo kupiti u pol cijeni. Tu ima rama koje su, od kad sam počeo pčelarima, najbolja lipa, radi se i od jelovine. I cijena tog rama je nekako, recimo, 3 kune, 3,5 kune, kad ga kupuješ kod proizvođača. S poticajem ti možeš to prepoloviti, znači za kunu i pol možeš. Tako da se u principu ni ne isplati puno s tim lošim ramama igrati, nego treba promijeniti. Stoga kako bi godina bila medonosna, pripremite novo utopljene satne osnove. Hvala vam što ste bili i ove nedjelje s nama. Ukoliko imate nekih pitanja ili tema koje vas zanimaju, obratite nam se na mail redakcije zlatno.klasje@poljoprivredna.tv. Do idućeg puta, lijep pozdrav!